Vi govorite imate 600.000 praznih nekretnina. Pa znate zašto imate 600.000 praznih nekretnina? Jer ste 400.000 Hrvata potjerali u zapadne europske zemlje. Porez na nekretnine je ne harač. To je pljačka hrvatskog naroda. Ja sam naslijedio kuću od pokojnog oca u mjestu Bapska, grad Ilok. Ja tu kuću prodajem već 2 godine. Znate po kojoj cijeni? 20.000 eura. Vi za 20.000 eura ne možete kupiti garažu u gradu Zagrebu. I znate u čemu je problem? Ja nemam kome prodati. Zato što u tom selu gdje je nekad prije rata živjelo 1680 ljudi, nakon povratka 1300 ljudi, danas živi svega 550 ljudi. I nema tog poreza koji će mene pod navodnicima prisiliti na tisuće i tisuće takvih ljudi da prodaje te nekretnine jer ih nemate jednostavno kome prodati. I taj porez će pojesti tu nekretninu za sljedećih nekoliko godina. Znači ovo je sulud zakon, nepravedan i sulud jer pljačkate hrvatski narod. Pa nije Hrvatska samo priobalje i Zagreb. Pogledajte kako ljudi žive van Zagreba, na istoku Hrvatske. Vi govorite imate 600.000 praznih nekretnina. Pa znate zašto imate 600.000 praznih nekretnina? Jer ste 400.000 Hrvata potjerali u zapadne europske zemlje zbog krivih politika. Pa 150.000 praznih nekretnina imate sad u Slavoniji, Baranji i Srijemu. I danas sam ostao šokiran kad je ministar potvrdio da ćete i njima oporezivati nekretnine. Znači ljude ste protjerali prije 7 godina, 5 godina, 3 godine jer nisu mogli ovdje spojiti kraj s krajem zbog krivih politika. Sad će majka država, odnosno maćeha Hrvatska, na čelu s HDZ-om i Domovinskim pokretom, lijepo naplatiti sve te nekretnine. Puta 8. Zašto je bilo puta 8? Oni se ne mogu glasati tamo gdje su im nekretnine, su trajno odjavljeni. To je demografska mjera. Žali Bože, nas koji smo ostali u Hrvatskoj, trebamo svi pakirati i pravac Njemačka. Ovo je poruka Hrvatima iz Njemačke, Austrije, Švicarske. Nemojte se vraćati. U ovakvu nakaradnu državu nemojte se vraćati jer vas pljačka. Pljačka vas iz dana u dan. Prvo vas je potjerala, sad će vam naplatiti te nekretnine. Daću vam još jedan primjer. Moja teta koja je u Njemačkoj 40 godina ima tu istu kuću u Bapskoj od 300 kvadrata koja je stekla u Njemačkoj, ne u Hrvatskoj. Platila je na tu kuću sve. Građevinski materijal, izgradila, majstore, sve je platila. PDV, ovo ono. Ta kuća ne vrijedi 50.000 eura. 300 kvadrata puta 8, 2400 kvadrata će plaćati za kuću koja ne vrijedi više od 50.000 eura. To je poticajna mjera povratka hrvatskih iseljenika. Šta vi radite? U šoku sam, ne mogu vjerovati da se možete tako ponašati. Da ćete jednu nekretninu na Braču plaćati manje koja vrijedi $500.000 eura nego jednu nekretninu u Bapskoj koja vrijedi 20.000 eura. Sad dajte mi primjer, gdje je tu pravedni porez, to pravedan porez? To je sve samo nepravedan porez. I znate što će se onda dogoditi? Onda će ti ljudi, jer takvih kuća u Slavoniji ima 50% po selima, starih kuća, nabijača od 150 kvadrata, ali useljivih, onda će čupati prozore vrata. I onda će ta sela izgledati kao džungle. Zarasla sa praznim prozorima i vratima jer im se ne isplati dati 1.000 eura za tu kuću koja vrijedi 5.000 eura. To ćete napraviti. Samo ćete ubrzati proces nestanka sela. I to je vaša politika. Ako morate ići na porez za nekretnine, idemo na vrijednost nekretnine. Od 0 do 50.000 vrijednosti nekretnine, porezna stopa od toliko i toliko po kvadratu. Od 50 do 100.000 toliko. Od 100 do 200.000 toliko. Pa imate sustav e-porezne. Znate svaku nekretninu koja je prazna. Znate koliko možete naplatiti, kolika je vrijednost te nekretnine sukladno katastarskoj čestici gdje se nalazi. Pa onda naplaćujte one čije nekretnine vrijede najviše. I svaku sljedeću nekretninu dodatno oporezujte. Pa ćete uzeti od onih koji su najbogatiji. Ovako gazite po hrvatskoj sirotinji, gazite po onima koji su desetljećima radili u inozemstvu da bi napravili tu nekretninu u Hrvatskoj. Pa ti ljudi izvana su vam prošle godine uplatili 7,1% BDP-a u državni proračun. Milijarde i milijarde eura je došlo doznačeno sa računa izvana. I sad ajmo ih opljačkati malo. Pa kaže, dragi Hrvati, vratite se. Gdje da se vrate? I ovo malo što je ostalo treba ići van. Jer u ovakvoj državi se ne isplati živjeti. Nije meni problem platiti. Meni nije problem platiti sa mojom plaćom. Ali će biti problem platiti onome koji ima 700 eura plaću i 800. Pa ti plati 1.500 eura za neku kuću koja je nekom zaseoku negdje u Srijemu, Dalmatinskoj Zagori koja ne vrijedi ništa. A nema će kome prodati. I to će ljudi napraviti. Čupat će prozore, vrata, nek propadne jer se i ovu državu i ovako moralno i u bilo kakvom pogledu uništili, a s ovim je do kraja. Hvala vam.